Približavanje Europskoj uniji traži ljude primjerenih sposobnosti koji mogu voditi poslovanje i upravljati procesima, ljude koji imaju za to potrebna znanja. Stalne promjene u tehnologiji, organizaciji, zahtjevima tržišta obiluju izazovima i zahtijevaju poduzetne i kreativne ljude koji teže svekolikom društvenom napretku, a ostvaruju ga osobnim uspjehom. To danas nije moguće bez stalnog učenja. A kako steći takva znanja? Visoka škola za poslovanje i upravljanje s pravom javnosti Baltazar Adam Krčelić iz Zaprešića 2011. godine obilježila je 10. obljetnicu rada. 10 godina je kratko, ali i najvažnije vrijeme u životu jedne visokoškolske ustanove. To je vrijeme verificiranja programa, okupljanja kvalitetnih profesora, postavljanja organizacijskog ustroja, promocije u javnosti i stvaranja potrebnog ugleda, stalnog rasta broja studenata i konačnog profiliranja ustanove. Sve to Visoka škola Baltazar Adam Krčelić uspjela je ostvariti na najbolji mogući način i tijekom 10 godina rada postala je jedna od najprestižnijih i najcijenjenijih visokoškolskih ustanova u Hrvatskoj. Temeljem dopusnica Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa, Visoka škola ustrojava i izvodi preddiplomski stručni studij, poslovanje i upravljanje sa tri usmjerenja, poslovna ekonomija i financije, menadžment u kulturi i menadžment uredskog poslovanja, te tri specijalistička diplomska stručna studija, projektni menadžment, komunikacijski menadžment i financijski menadžment. Krajem 2008. godine Visoka škola je u Biogradu na moru pokrenula dislocirani stručni studij poslovne ekonomije i financija. Završetkom trogodišnjeg stručnog studija poslovanje i upravljanje stječe se stručni naziv stručni prvostupnik, stručna prvostupnica ekonomije i dobiva se 180 međunarodno priznatih ECTS bodova. Nakon završenoga trogodišnjeg preddiplomskog stručnog studija, studenti mogu nastaviti svoje obrazovanje na visokoj školi i upisati jedan od tri spomenuta dvogodišnja specijalistička diplomska stručna studija, čijim se završetkom stječe stručni naziv stručni specijalist, stručna specijalistica projektnog menadžmenta, komunikacijskog menadžmenta ili financijskog menadžmenta i dodatnih 120 međunarodno priznatih ECTS bodova. Znači, student sam druge godine smjera poslovne ekonomije i financije. Upisao sam ovaj studij isključivo zato zbog tog modernog pristupa samoj nastavi, individualnošću i prisnošću kako profesora, tako i ostalih svih zaposlenika ove škole. I smatram da je to idealan odabir za jednog mladog čovjeka koji želi steći znanja u svijetu ekonomije, financija, menadžmenta pa i mnogo šire. Isto tako podatak svakodnevnog i svakogodišnjeg rasta broja studenata koji prepoznaje kvalitetu naše visoke škole je i mene privukao. Naravno, nisam nikad požalio. Jako sam zadovoljan sa studiranjem na ovoj visokoj školi. Smatram da će me kvalitetno pripremiti za moje buduće zanimanje i buduće radno mjesto, ma gdje ono bilo. Ja sam studentica specijalističkog stručnog diplomskog studija projektni menadžment, 5. godina. Upisala sam projektni menadžment iz razloga što je to bio logičan slijed mog nastavka obrazovanja na visokoj školi. Također, upisala sam ga jer je projektni menadžment osnovan u suradnji sa Institutom Ruđer Bošković, te smatram da je to odlična podloga za moju karijeru. Isto tako smatram da projektnim menadžmentom mogu steći dovoljno znanja iz te branše, te kroz razne izvannastavne aktivnosti koje se nude u studiji, kao recimo konkretan rad na projektima kroz udrugu Young Crew Croatia, koja radi pod Hrvatskom udrugom za upravljanje projektima. Znači, zadovoljna sam jako sa studijem projektnog menadžmenta, te smatram da će to uvelike doprinijeti mojoj budućoj profesionalnoj karijeri. Visoka škola za poslovanje i upravljanje s pravom javnosti Baltazar Adam Krčelić svoje nastavne programe zasniva na stručnim, znanstvenim i iskustvenim postignućima hrvatske i europske tradicije, stručnog visokog školstva, a studente obrazuje za poslovanje i upravljanje na izvršnoj razini i razini operativnog menadžmenta. Što zbog dobrih uvjeta i kvalitete studiranja, što zbog povoljne cijene školarine, interes za upis na studijske programe visoke škole ima tendenciju stalnog rasta i danas broji gotovo 3000 studenata. Studij na visokoj školi izvodi se kao redoviti i izvanredni. Oba su načina studiranja ravnopravna.
Redoviti studij izvodi se putem predavanja, seminara i vježbi te prakse u trgovačkim društvima i ustanovama. Redoviti studenti Visoke škole Baltazar Adam Krčelić imaju ista prava kao i redoviti studenti javnih sveučilišta. Posebne pogodnosti u vremenu studiranja Visoka škola daje izvanrednim studentima, uvažavajući činjenicu da su to uglavnom zaposleni ljudi koje njihove tvrtke šalju na doškolovanje ili koje se žele usavršiti u svome poslu, kako bi u njemu napredovali ili osigurali svoje radno mjesto. Izuzetno uspješne studente Visoka škola nagrađuje povratom uplaćene školarine. Nastavnici Visoke škole izabrani su u nastavna i znanstveno-nastavna zvanja sukladno zakonu, a vanjski suradnici eminentni su znanstvenici, stručnjaci i menadžeri iz prakse. Na Visokoj školi predaju i akademici, te profesori emeritusi. Nastava se odvija u manjim grupama, sukladno pravilima Bolonjske deklaracije, a više predmeta predaje se u računalnim učionicama. Visoka škola članica je Carneta, raspolaže vlastitom knjižnicom, videokonferencijskom dvoranom. Škola ima razgrađen program e-učenja na daljinu, Baltazar, putem kojeg profesori organiziraju svoje nastavne materijale i sugeriraju studentima poveznice na forume i internet stranice koje obrađuju sličnu nastavnu materiju i problematiku. Visoka škola svoje nastavne i ostale djelatne aktivnosti obavlja u prostoru od preko 3000 četvornih metara. Nedavnim otvorenjem veće i suvremene knjižnice, koja raspolaže sa više od 7000 svezaka namijenjenih studentima i profesorima, Visoka škola poboljšala je razvitak nakladničke djelatnosti, u sklopu koje izdaje udžbenike, priručnike, zbornike i ostale nastavne materijale, koji naročito služe studentima u nastavi i pripremi za ispite. Visoka škola raspolaže sa dvije informatičke učionice s posebnim programima u kojima studenti rješavaju nastavne zadatke i vezom na Carnetov internet. Svi studenti dobivaju besplatno priključke na elektroničku poštu, a prijavu ispita vrše putem studomata. Visoka škola ima informatiziranu studentsku službu i računovodstvo. U svim učionicama suvremena su pomagala za izvođenje nastave, panel ploče, LCD projektori, prijenosna računala, grafoskopi, učionica za videokonferencije, a razvijen je i već spomenuti sustav za učenje na daljinu Baltazar. Od akademske godine 2012-13. trebala bi početi sa radom i studentska zalogajnica, koja bi svakodnevnom ponudom toplih jela omogućila studentima adekvatnu prehranu tijekom studija. Zavidan rast broja studenata, profesora i zaposlenika nije doveo do pada razine kvalitete nastave i nastavnih procesa. Uprava škole kontinuirano je radila na održanju i poboljšanju kvalitete nastave, što je 2009. godine rezultiralo dobitkom certifikata norme ISO 9001 za nastavnu djelatnost u području visokog obrazovanja. Ovo vrijedno i zasluženo priznanje svake se godine ponovno valorizira od strane certifikacijske tvrtke i time se dokazuje kontinuitet kvalitetnog rada škole. Visoka škola je 2009. godine potpisala sporazum s Hrvatskom udrugom za upravljanje projektima o dugoročnoj suradnji na razvoju i profesionalizaciji struke projektnog menadžmenta na području Republike Hrvatske. Sukladno potpisanom sporazumu o suradnji s Hrvatskom udrugom za upravljanje projektima, studenti specijalističkog studija projektni menadžment mogu pred završetak studija položiti i certifikacijski ispit po posebno povoljnim uvjetima, te osim diplome specijalističkog diplomskog stručnog studija steći i certifikat za projektne menadžere koji je priznat u više od 50 država diljem svijeta. Početkom 2012. godine specijalistički studij projektnog menadžmenta postao je prvi obrazovni program u Republici Hrvatskoj, registriran u IPMA Registered Education Program. Mnogi studenti putuju u Zaprešić, a neki su tu i podstanari. Ipak, studentski život izvan nastave ima svoje oblike i svoje rezultate. Studentski zbor utemeljen je već 2002. godine i provodi izbore za svoje vodstvo i za predstavnike u stručnom vijeću. Predstavnici studenata aktivni su kada se raspravlja i odlučuje o pitanjima vezanim za nastavu, ispite, studij i rad visoke škole. Osnovan je i klub diplomiranih studenata, kojim se prati napredovanje diplomanata visoke škole. Ponosimo se i našim pjevačkim zborom, sastavljenim od studenata i diplomanata. Kompletiranjem svojih studijskih i obrazovnih programa, širenjem na druge lokacije u Republici Hrvatskoj i sve intenzivnijom suradnjom s domaćim i inozemnim fakultetima i znanstveno-obrazovnim ustanovama, Visoka škola odavno je prerasla zakonom propisani ustroj Visoke škole i stekla sve uvjete za preustroj u veleučilište kao viši organizacijski oblik visoko-obrazovnih ustanova.
Tome u prilog idu i sve učestalije i obimnije aktivnosti na razradi planova i projekata za početak gradnje znanstveno-tehnološkog parka sa studentskim kampusom u Zaprešiću. U realizaciji ovoga projekta Visoka škola očekuje blisku suradnju s Institutom Ruđer Bošković iz Zagreba, s kojim već uspješno surađuje na provedbi specijalističkog diplomskog stručnog studija Projektni menadžment. U sklopu kampusa planirana je izgradnja veleučilišne zgrade za cirka 5000 studenata i dormitorija za smještaj studenata i profesora iz drugih gradova i regija. Imajući to u vidu, razvidno je kako je preustroj ove visoke škole u veleučilište samo pitanje vremena. Optimistični kao i uvijek do sada, vjerujemo da će se i ovaj projekt uspjeti realizirati.